Ako me pamćenje dobro služi, znam da se uvijek pred riječke stepenice, one stepenice ispred Bonavije, jako dobro čiste, gotovo blistaju kao zubi u djeteta, tako će biti, vjerujemo, i ove godine, jer se organizatori naravno pobrinu za sve, a kako i neće kad, eto, 11. godina za redom riječkih stepenica. U studiju pozdravljam Ivanu Delat. Đolo, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Nije šporki stari grad, čista rijeka, to je najbitnije. Da li je sve spremno? Je, ja sam sve organizacijske aktivnosti privela kraju, vrijeme će nam biti sunčano, toplo i jedva čekam, eto, preko sutra da ove lijepe stepenice kamene u srcu grada Rijeke prerastu u spektakularne modne. Čite sam malo najave, kažu stvarno jedan od najvećih modnih događanja u Hrvatskoj, pogotovo u ovom mjesecu, sve izlazi vani na ulicu, što je rijetkost, uvijek se borite nekako s tim vremenom hoćene, ali je li bilo odgađanje uopće, koliko kroz ovih 10 godina? Nije, ja smatram to jednim lijepim blagoslovom ovo lijepo vrijeme, zato što valjda dragi Bog vidi da je jako puno truda, energije, entuzijazma uloženo u cijeli projekt, ali puno ljudi involvirano. Znači imamo 16 modnih kuća i dizajnera koji će predstaviti svoje kolekcije odjela, večernjih haljina i modnih dodataka. Jako je puno pozitivne energije u backstage-u od strane manekenki i manekena, tako da eto, svi smo nagrađeni lijepim vremenom. Uh-huh. Što nas očekuje od programa na 11. riječkim stepenicama? Kako se zamislili, koliko će trajati, kad počinje, vidimo u 20.30. Da, tako, program počinje u 20.30. Ono što ja volim uvijek naglasiti je to da je ulaz slobodan, se riječke stepenice i organiziraju u cilju što većeg broja posjetitelja. Postali smo jedna prava turistička atrakcija koju vole stvarno svi pogledati, odnosno ljudi svih generacijskih skupina. Dizajneri predstavljaju kolekcije za jesen, zimu, večernjih haljina, odjela i modnih dodataka, i to se konceptualno kroz projekt zapravo pokazalo kao jedna jedinstvena priča koju nema u drugim gradovima u Hrvatskoj. Mm. Što znači danas baviti se modom? Je li teško organizirati ovako jedan event? Znamo da sve iziskuje puno novaca, ideja je krenula pred 10 godina. Da li je odmah zamišljeno ovako da se razvija u tom smjeru i što je danas, što su danas riječke stepenice nakon 10 godina? U odnosu na ono što su bile prije, nije se puno promijenilo. Ja svoju ljestvicu uvijek postavim jako visoko i nastavim maksimalno preskočiti, odnosno ispuniti sve svoje ciljeve koje sam si zacrtala. Rasli smo s godinama s brojem dizajnera. Kad kažem da smo jedno od najvećih modnih događanja, onda pritom mislim na broj modnih kuća i dizajnera koji predstavljaju svoje cjelovite kolekcije za jesen, zimu. 16 modnih revija unutar jedne modne večeri, jedan impozantan broj modnih kreacija koje posjetitelji mogu pogledati, i to je ono što nas čini različitim od drugih modnih događanja u Hrvatskoj. Je li teško privući dizajnere, kreatore da dođu na ovako jednu manifestaciju? Kako ih privući, ili već kad kažete riječke stepenice znaju gdje su, što su? Kad kažemo riječke stepenice, već svi znaju, ali dizajneri modne kuće biraju svoje platforme na kojima će predstaviti ono što stvaraju i rade. Ovih godina, posljednjih nekoliko, društvene mreže su uzele taj primat, pa neki dizajneri biraju čak i platforme poput Facebooka ili Instagrama za predstaviti ono što stvaraju kroz razne editorijale, advertorijale, razne lookbookove. No, međutim, riječke stepenice su dovoljno velika platforma skupa sa svojim Facebookom koji ima preko 20.000 fanova i zbilja jedno pravo mjesto na kojem se može najbolje prikazati ono što oni stvaraju i kreiraju. Koliko ste pripremili modela, manekena, manekenki za event, koliko se njih odazvalo? U backstage uvijek vlada gužva, zato što svi žele zapravo biti dio ovog jedinstvenog modnog spektakla. Imamo 16 manekenki i 8 manekena. A od modnih kuća i dizajnera, to je jedan isto veliki broj ljudi koji u backstage-u oblači manekene, odrađuje fittinge, znači u petak startamo od 15 sati, kada se u backstage-u mora biti spremno. Od šminke i frizure, što radi Perman Experience i vizažistice Paola Peček, Patricija. Tako da zapravo cijeli dan radimo, a prezentirati ćemo to unutar sati pol vremena jedinstvenog programa. Gdje bi smjestili Rijeku na tu jednu kartu, kako možda modnih revija, tog jednog cijelog svijeta manekenstva, manekena koje nekako, eto,
ne znam da li još uvijek popularno, krećem se u tim krugima, ali evo, vi ste zasigurno u njima, pa kako stojimo u tom jednom svijetu manekenstva, ako govorimo u Hrvatskoj, pa onda možda malo i dalje. A što se tiče modnih događanja, Riječke stepenice su uz Bokorom najvećem hrvatskom tjednu mode, a to je Fashion HR. A što se tiče riječkih manekenki i manekena, oni nikako ne zaostaju za Zagrebom, dapače to je jedan cijeli niz profesionalaca koji vole svoj posao. Ja im svojim putem zahvaljujem na tome što pažljivo rade uz mene, za nas sve zajedno i lijepo predstavljaju kreacije koje na koncu nose. Ima li zanimanja kod onih curica, djevojčica, dječaka za tim svijetom modela, manekena? Ima. Ili da li je to nekako, kako je to se kreće sada? Znamo da je jedno vrijeme to bilo jako popularno sad. Je, još uvijek. Znači, bivša Miss Universe, od 2003. godine sam ponijela titulu, međutim, popularnost tih izbora nije pala. Dapače, ima ih sve više i više. Djevojčice koje dolaze na modne revije, jedan dan žele apsolutno šetati ovim modnim stepenicama i u svim ovim lijepim manekenkama koje nose večernje haljine, govorimo isključivo o jednoj elegantnoj modnoj manifestaciji, vide ih kao uzor i nadaju se da će jedan dan koračiti poput njih. Sjajno. Ponovimo za kraj još samo vrijeme i mjesto, mada svi već petak, vjerujem znaju. 25. kolovoz, trg ispred, odnosno stepenice ispred Grand Hotela Bonavia, ulazi slobodan i eto, ja se nadam prepunom trgu 128. brigade, ulazi slobodan i svim posjetiteljima želim dobrodošlicu. A ja vama hvala na gostovanju i puno sreće u petak. Hvala lijepo. Hvala lijepo.